Evo, Hrvatska stranka umirovljenika će zasigurno imati jednog predstavnika u općinskom vijeću i samim time će sigurno biti vrlo bitan faktor u kreiranju općenito svih važnih odluka i politike općenito općine Medulin. A evo, meni je i velika čast i za mene osobno priznanje da su i oni kao i iskusni ljudi koji su proveli puno projekata u svojoj karijeri odabrali upravo mene i evo mog budućeg zamjenika Damira Demarina kao osobe koje će na čelu općine zajedno sa njima realizirati projekte koje su i oni zacrtali. Velika mi je želja i uspostava kvalitetnije suradnje između Hrvatske stranke umirovljenika i sindikata umirovljenika općine Medulin, s kojima smo također potpisali sporazum, tako da vidim zaista svjetlu budućnost i socijalne politike općine Medulin i svjetlu budućnost u realizaciji doma umirovljenika i svih projekata koje će općenito umirovljenici, pogotovo kao stranka, zastupati i kroz općinsko vijeće i kroz nas kao izvršno tijelo koje će im biti na raspolaganju u realizaciji svih projekata.